Dan sastanak lidera iz federacije na kojem se traži dogovor o provedbi Sejdić Finci dešava se vjerojatno i u ovim trenucima. Zvaničnu potvrdu gdje se održava nemamo jer je riječ o tajnom sastanku pod okriljem šefa delegacije Europske unije u našoj zemlji Petera Sorensena. Virtualna područja ili fiksna područja jedna moraju biti. Na stolu su dva najizvjesnija rješenja u federaciji. Takozvani model dva fiksna izborna područja što su ranije usaglasili SDA i HDZ BiH i takozvani model dva virtualna područja. Prvo virtualno područje sastojeće se od pet kantona u kojima je najveći broj glasova osvojio kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koji je inače ukupno osvojio najviše glasova. Od preostalih pet kantona tvori se drugo izborno područje u kojem pobjeđuje kandidat iz drugog naroda ili ostalih sa najvećim brojem glasova u tih pet kantona. Ti sastanci su permanentno u toku i razgovara se tako da se današnji dan i po čemu ne razlikuje od ostalih, dakle bilo i bit će sastanaka. Tokom dana se špekulisalo da bi upravo u ovom momentu trebao biti u toku sastanak lidera iz federacije pod okriljem specijalnog predstavnika Europske unije u BiH Petera Sorensena.